Evo, dobar dan svima, hvala vam što ste došli isto na ovu konferenciju za medije. Jako nam je drago da smo ovdje i stvarno nam je jako drago da možemo predstaviti tu lokalnu grupu Možemo. Puno nas je građana u Dalmaciji pitalo kada će Možemo izaći nekako na lokalnu političku scenu. I to nije, mislim, naša suradnja nije od jučer. Tamara Visković, koja je koordinatorica lokalne grupe Možemo, je zapravo s nama gradila platformu Možemo od samih početaka. Još prije 2 godine se priključila platformi. A prošle godine je bila isto tako nositelj liste cijele zeleno-lijeve koalicije za 10. izbornu jedinicu na parlamentarnim izborima. I drago mi je da će Možemo prvi puta izaći na lokalne izbore u Splitu. Izaći će sa Novom ljevicom, kao što ste čuli, i drugim partnerima, s nekima se još uvijek razgovara. Međutim, kao treća politička opcija u zemlji, kao jedna zeleno-lijeva moderna opcija za 21. stoljeće, ja vjerujem, doista očekujem jako dobar rezultat na ovim lokalnim izborima. Ovdje ljudi, svi koji su u lokalnoj grupi, imaju potpuno naše povjerenje. To su ljudi koji su se dokazali u društvenom angažmanu u gradu Splitu svih ovih godina, koji mislim da svojim integritetom i stručnošću i borbenošću koju imaju pokazuju da neće sudjelovati u nikakvim političkim trgovinama i da će doista zastupati ove zeleno-lijeve vrijednosti koje su potrebne, ja bih rekao, i Splitu i cijeloj Hrvatskoj.